oni su smislili da kroz dvojno državljanstvo u stvari se vrši obuka mladića sa područja Bosne i Hercegovine. Međutim, moraju znati da je teško krivično djelo i dakle, da dvojno državljanstvo ne može dati nikome takvu vrstu prava, jer dvojni državljani služe vojni rok i plaćaju porez prema mjestu prebivališta. Svugdje je to u svijetu tako je i kada je u pitanju Bosna i Hercegovina.